osnovi naših preokupacija, odnosno kampanja, koju ćemo imati negdje u drugom semestru srednje škole i srednjoškolskog obrazovanja, dakle tamo negdje u trećem, četvrtom mjesecu će biti posjete i srednjoškolskim institucijama i razgovor sa đacima, odnosno maturantima tih škola i animiranje tih kandidata za sveučilišne u Vitezu. Jedan četiri smjera, ne mislim od presa, ja sam ovdje nisam, dakle potpuno počinom objektiva, da zvijek respektivnost, odnosno pristrasnosti su dobro komponirani, dobro su pozicionirani, dobro su izabrani. Ja sam ekonomista, poslao sam na više drugih fakulteta svoje profesionalne karijere, i otprilike mogu osjetiti šta bi moglo iz moje oblasti, iz ekonomske oblasti, bude interesantno. Mislim da su ova dva smjera dobro profilirana. Mislim također da je pravo dobro odredilo svoj smjer općeg nekog obrazovanja, a što se tiče informacijskih tehnologija, naš kolega iz Beograda Lazarović je čitavu karijeru proveo u toj oblasti, mislim da je dobro to postavio sa poslovnom informatikom i informacijskim tehnologijom, to je uvijek u svakim okolnostima, u svim okolnostima i u svakom sistemu, u svakom sustavu jako atraktivno, odnosno privlačno. Znam i preko našeg fakulteta gdje je imao jednu katedru za okrugu sa informacijskim tehnologijama i došao je profesor sa tehničkog fakulteta, profesor Kuđija, i formirao jedan dobar tim koji vodi tu informacijske tehnologije i vidim da su studenti jako zadovoljni i da studenti imaju perspektivu sa tim smjerom, a posebno mi je zadovoljstvo da nekako odvuče ovaj studij zdravstva gdje svršeni studenti nemaju nikakvu problemu za zapošljavanje. Ne treba ići u Njemačke, dovoljno da se pomjere samo u Hrvatsku i u Sloveniju. I u Austriju, Njemačku, kako mini, oni će imati posla. Ili drugi, dakle, ekonomisti, pravnici i informatičari u ovoj dolini koja je jako potentna, dakle u vašem svojoj dolini, koja je jako poslovno potentna, jako povjetna, ambiciozna, mogu naći posao.